Najviše volim operirati. Operacija mi je od uvijek bila gušt. I to je bio posao koji sam uvijek zamišljala da ću raditi. Imala sam sreću da sam ga uspjela ostvariti posao. U svom poslu najviše volim taj kontakt s ljudima, evo. Da. I naravno kad pacijent odmah nakon obavljenog zahvata još u operacijskoj sali na stolu kaže doktorice, ja vidim, taj osjećaj je neusporediv sa ničim drugim. I stalno me podsjeća zašto stvarno volim oftalmologiju. Pa u principu dvije stvari. Volim samo granu oftalmologije to jest medicine koju sam se izabrala, to jest oftalmologiju. Volim to čime se bavim, to mi je zanimljivo i volim rad s pacijentima. Koliko god da je možda težak, rad s ljudima je zaista jedan poprilično ovako raznolik i na kraju krajeva pozitivno iskustvo na kraju dana. Volim rad s ljudima. Najviše u poslu mi se sviđa prilikom asistiranja, prilikom zahvata i operacija.